Ovo je posna pita koja zamiriše cijelu kuću, a brzo se priprema. Ostani sa mnom do kraja, pokazat ću ti kako da je i ti napraviš. Potrebno je 2 kg kiselih jabuka. Prvo ću ih izrendati. U izrendane jabuke dodati 2 kašike šećera, 2 kašike griza i 2 kašike cimeta. Dobro izmiješati. Fil podijeliti na 4 dijela. To će biti dovoljno za 4 rolade. Pomiješat ću 100 ml vode i 100 ml ulja. Time ću premazivati kore. Ukupno je potrebno 500 g gotovih kora. Idemo na prvi list. Zatim preko staviti drugi list. Premazati ga, pa onda staviti treći. Napišite u komentar iz kojeg grada me gledate, voljela bih da znam. Dakle, za jednu roladu su potrebna 3 lista. Sada ću staviti jedan dio fila. A onda urolati. Ponavljajte isti proces dok ne potrošite sve listove i fil. Posudu ću premazati maslacem, a onda sve lijepo poredati. Premazat ću sa uljem i vodom. Skuhala sam 400 ml vode, 400 g šećera i ostavila da se ohladi. Time ću preliti vrelu pečenu pitu.